Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Vrijeme je za dnevnik. Evo što večeras donosimo. Radnici Vitezita dobili obećanje i vratili se kućama. Hoće li dvodnevni marš ka glavnom BH gradu imati efekta? Naši reporteri istraživali su i donose vam i ove priče. Pred zgradu federalne vlade sutra će nas doći 15.000, najavljuju penzioneri, bez obzira što je vlada federacije utvrdila i po hitnom postupku u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog zakona o PIU. Kantonalni sud u Sarajevu odbio zahtjev Sberbank da se nad firmama iz koncerna Agrokor u Bosni i Hercegovini provede postupak pljenidbe. Ante Ramljak oko 23 sata večeras ponovo dolazi u Sarajevo. Na juče raspisan je evropski nalog za hapšenje Ivice Todorića bez reakcija iz Evrope. N1 doznaje da je Todorić prošle sedmice bio u Beogradu gdje je angažirao advokatski tim. Hoće li biti promijenjen tekst na ploči ispred Sarajevske vijećnice na kojoj piše da su je zapalili srpski zločinci? Sutra sjednica Gradskog vijeća grada Sarajeva. Dobili su obećanje i vratili se kućama. Bivši radnici Vitezita nakon dvodnevnog pješačenja prema Sarajevu danas su razgovarali sa resornim ministrom od kojeg su dobili uvjeravanja da će njihov radnopravni status biti tema već naredne sjednice federalne vlade. Do tada muka i neimaština ostaju, kao i nada da dvodnevni marš po kiši i hladnoći neće biti uzalud. Sa osmijehom na licu radnici Vitezita otišli su kući uz obećanje da će se njihov radnopravni status riješiti što prije. 78 kilometara su prepješačili kako bi tražili svoje prava. Promrzli, pokisli, izmoreni, kažu ipak, odlaze zadovoljni. Zadovoljni smo, vraćamo se kući, dobili smo čvrsto obećanje da će se riješiti za dvije sedmice. Moraju doći neki korigovani spiskovi. Pitaju se neka dva radnika, sadašnja radnika Vitezita koji se vode da su radnici. Vjerojatno je neko ustanovio da nisu radnici, pa je tu došlo neke proceduralne greške. Mora se ponovo ići na poreznu upravu, pa će on to riješiti. Negativno mišljenje Porezne uprave Federacije BiH dobio je resorni ministar Nermin Džindić, koji je tražio direktora Vitezita da se spisak koriguje. Kaže kako sredstva za rješavanje radnopravnog statusa radnika Vitezita nisu sporna, ali da mora raditi po zakonu. Imamo određene radnike koji se nalaze u poreznoj evidenciji na drugim firmama. Dakle, nije uopšte na Vitezitu, nego na Vitez kartonu ili nekim trećim. I taj problem mi moramo riješiti. Mi znamo koje odluke smo donijeli, znamo gdje ćemo ta sredstva utrošiti, znamo u koje namjene i apsolutno nije sporno. Ali i ne smijemo trošiti na nešto što nije dozvoljeno. Radnici Vitezita pješačili su dva dana kako bi došli ispred vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Kažu kako nisu imali izbora jer i onako teško žive. Odlučili smo se na ovaj korak čisto iz neimaštine. Jer pojedini ljudi ovdje sabiru konzerve usput sad. Idući od Viteza ovam prema Kaknju, ima u autu pune vreće konzervi, čovjek je sabiru da bi mogao snijeti ovaj put što je došao do Sarajeva. Mi smo nekakvi umjetnici. Idu ljudi u školu, mi nismo išli, ali živimo bez ičega, to je istina. A ne meremo više dobro ni rad. Na put kući odlaze uz obećanje resornog ministra da će u naredne dvije sedmice staviti u proceduru rješavanje njihovog radnopravnog statusa, te da se nada da će se sve naći na narednoj sjednici Vlade Federacije BiH. Radnici Vitezita na neki način zadovoljni odlaze kući. Istakli su ukoliko se obećanje resornog ministra ne ispuni, da će ponovo doći ispred Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u što većem broju. Nerma Turić, N1, Sarajevo. Jedni su se vratili kućama, drugi će sutra na isto mjesto pred zgradu federalne vlade. Naime, penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine najavljuju masovni protest. Uživo sa nama sada je reporter Vlado Marić. Vlado, iako je vlada federacije danas utvrdila i po hitnom postupku u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog zakona o PIU, penzioneri čini se od protesta ne odustaju. Tako je, Ajla, umirovljenici ne odustaju od sutrašnjeg prosvjeda. Kažu, iako je vlada učinila ono što je obećalo, što je dogovoreno 5 do 12, ipak je njima, kažu, voda došla do grla i zbog toga što je to vlada učinila, ipak će oni izaći sutra na ulice. Kažu, ne zna se, neizvjesno je kako će ovaj zakon proći u parlamentarnoj proceduri. Kažu, život je veoma težak umirovljenika u Bosni i Hercegovini od rata ka ovamo. Sve dosadašnje vlade nisu imale sluha za njihove probleme. Ono što se
tiče samog prijedloga koji je vlada danas utvrdila i na kojem kažu da su radili posljednje dvije godine i da je jedan od najmodernijih u regiji, je činjenica da će umirovljenicima koji su otišli u mirovinu do 7. mjeseca 98. biti povećana mirovina od 10%, onima od nakon toga do 2007. 5%, a svim umirovljenicima godišnje bi trebalo dolaziti i do povećanja mirovine od otprilike 3%. To znači za federalni proračun otprilike oko 70 milijuna maraka, za što tvrde nadležni bit će sredstava. Unatoč dakle tomu što je vlada učinila u 5 do 12 ovaj korak, umirovljenici najavljuju sutra njih 12 do 15 tisuća će doći ovdje ispred zgrade vlade federacije, jer kažu danas u trećoj životnoj dobi, umjesto da uživaju u blagodatima onoga što su nekada radili, oni žive na prosjačkom štapu. Evo priče. Još jedan tmurni dan za većinu umirovljenika, još jedan dan za puko preživljavanje. Ragip Golo u mirovini je već 10 godina. Kilogram kruha i nekoliko namirnica jedino je što ovaj čovjek danas sebi može priuštiti. Partio 2,5, kupio snaka i pol. To je skupo za nas, ovi što imamo. Da, moj brat, nas za penzioneri ikako dobro, ikako preživljaje. Ma nikako. Ne možeš riješi, a plata neku povrati. Ragib je kao i većina umirovljenika s mirovinom od 330 maraka kupovinu u kilogramima zamijenio u gramima. Kupili? Ma evo, kupio sam malo mrkvi, malo luka koliko sam imao u džepu, da se može jedna salata napraviti i da se može čorba napraviti. Umirovljenici su danas doslovice na prosjačkom štapu. Više su gladni nego siti. Jednom ako jediš dovoljno, a 3-4 puta luksuz nikakav ne smijete ni potrijebiti. To je čudo preživljavanje. Za izlazak iz svakodnevnog životnog sumraka bore se i u Savezu udruga umirovljenika u federaciji. Nezadovoljni stanjem i položajem umirovljenika sutra izlaze na ulice. Dan uoči najavljenih prosvjeda, telefoni užareni. Naši protesti biti održani i jedino nas može spriječiti tijamenski dan ili smak svijeta. Drugo, ništa. Sutra bi na ulice glavnog grada trebalo izaći između 12 i 15 tisuća nezadovoljnih umirovljenika. Mi ne očekujemo da će ko štapom moći nekim čarobnim štapićem promijeniti to stanje, ali očekujemo da institucija sistema zaista, a posebno vlada federacije, počne ozbiljno razmatrati probleme penzionera u federaciji. Je li vrijeme da penzioneri udari šakom od stola? Pa evo, mene su i pitali je li vrijeme da mi dignemo revoluciju. Ja bih rekao, mi udaramo šakom od stola, ali nema baš puno koristi od toga. Zbog udaranja šakom, pritiskom umirovljenika ili ne, u vladi federacije danas su gotovo svi se bavili samo jednim pitanjem, umirovljenicima. Na ovom smo zakonu radili bukvalno dvije godine i mogu slobodno reći da je ovaj zakon najmoderniji i najnapredniji od svih PIO zakona u regiji. Korišteni su svi, znači najmoderniji principi evropskog, znači, zakonodavstva. No unatoč tomu, umirovljenici će sutra ipak na ulice. Faste protesti će vjerojatno biti po inerciji, ali mislim da ćemo uspjeti naći kompromis i reći, evo, ovo je ono što ide na parlament i ako nešto trebamo mijenjati, onda to već imamo mogućnost na parlamentu. No kompromis će u praksi umirovljenicima, kao što je Ragip s početka ove priče, koji jedva spaja kraj s krajem, imati tek simbolično značenje. Uopće ne mogu da shvati. Ti možeš imati veći topli obruk nego ja, penziju. I Ragip će na ulicu, dići svoj glas za bolje umirovljeničke dane. I na kraju ovog, pogled u budućnosti i u sutra, dan u kojem će glavno pitanje, baš kao i danas, biti kako preživjeti. Ovdje inače, samo za kraj ovog javljenja da kažemo, ispred vlade federacije već su postavljene ove metalne ograde koje će otprilike čuvati zgradu vlade federacije i njihove službenike od prosvjeda sutrašnjih umirovljenika koji dolaze ovdje u 11 sati. Ne treba zaboraviti, apropo ove priče koje smo malo prije gledali, otprilike 66% od ukupnih umirovljenika u federaciji BiH preživljava mjesečno sa prosječnom mirovinom od 326 maraka, to u prijevodu znači oko 270 tisuća osoba, a umirovljenicima u federaciji posljednji put mirovine su podignute u prvom mjesecu 2014. godine. Pratimo svakako i sutrašnje proteste penzionera. Bio je uživo za Dnevnik ovo naš reporter Vlado Marić.
Nastavlja se i drama u Zvorničkoj bolnici. Svi načelnici i pomoćnici službi, kao i šefovi odsjeka, podnijeli su ostavke na funkcije. Kao razlog za podnošenje ostavki navodi se nepriznavanje kompetentnosti novoimenovanog vršioca dužnosti direktora opšte bolnice Jovana Okuke. Ljekari ove bolnice i danas su na protestima u podne dali podršku smijenjenom direktoru Miloradu Drljeviću. Novoimenovani direktor bolnice danas nije bio u mogućnosti komentirati ostavke u bolnici na čijem je čelu. Dnevnik nastavljamo sa pričama iz naše zemlje. Evo šta gledate uskoro. Živimo li lošije nego prošle godine? Stanje nacije predstavili centri civilnih inicijativa. Donosimo poražavajuće podatke. O stanju nacije nisu pitali parlamentarci i delegati, ali zato su za vijeće ministara imali brojna druga pitanja. Od ozbiljnih pitanja o procesu evropskih integracija i sigurnosnoj situaciji, druga ovakva sjednica u ovom mandatu protekla je i u znaku izjava o naručenim pitanjima, dječjim lizalima te nepostojanju parlamentarne većine. Da li mehanizam koordinacije u Bosni i Hercegovini funkcioniše i da li je zaživio u praksi? Da li su konstituisana radna tijela koja su njima predviđena i usvojeni poslovnici i pravilnici po kojima bi ta radna tijela trebala da rade? Hvala. Dokaz tome su naravno i podaci da je više od 1000 službenika imenovano u sve radne grupe, da je do sada održano više od 160 različitih sastanaka, da je prije toga preko 1000 državnih službenika prošlo sve procese obuke i edukacije na koji način uraditi i pristupiti pripremi odgovora koji bi na najefikasniji, ali najsažetiji način prikazali realno stanje u Bosni i Hercegovini. Među poslanicima i delegatima danas u fokusu evropski put. Na pitanje poslanika Nikole Špirića dokle se došlo sa realizacijom akcionog plana za reformsku agendu, prvi čovjek Savjeta ministara odgovara, Bosna i Hercegovina je na svim nivoima vlasti ispunila 2/3 reformske agende. Špirić poručuje da je sve to uzaludno kad nema unutrašnjeg dogovora u Bosni i Hercegovini. Imam osjećaj da su ga predstavnici institucija i viđeni političari shvatili kao dijete lizalo. Lizali, gurali do štapića. Sad dalje ne mogu. Pitanje, čekamo li novo lizalo ili će doći do dogovora unutar Bosne i Hercegovine. Neki su pitanja postavljali i drugima i sebi. Neki nisu nikako. Nisam ga postavio iz razloga što ne vidim ni neki velik smisa ove sjednice. Oni kao nešto pitaju, ovi kao nešto odgovaraju. Pola je tu naručenih pitanja da vijeće ministar, da članovi vijeća ministara veličaju svoj lik i djelo kada im odgovore, a ja volim konkretne stvari. Neki su odustali od pitanja, od priče da nema parlamentarne većine nisu. Mi smo potpuno svjedoci da ne postoji parlamentarna većina. Mi smo svjedoci da Denis Vidić nema kapacitet da bilo koji zakon u predstavničkom domu dobije zeleno svjetlo, dolazi od savjeta ministara. A u parlamenti savjeta ministara ne dolazi mnogo zakona. Za sutrašnju sjednicu predstavničkog doma samo jedan, i to o platama i naknadama zaposlenih u državnim institucijama. Ivana Crnogorac, N1 Sarajevo. Uprkos hvalospjevima vladajućih o porastu zaposlenih ili ipak porastu BDP-a, Bosna i Hercegovina je i dalje među ekonomski najnerazvijenijim državama. A građani su i sami stava da ove godine žive lošije nego prethodne. I sve to stoji u izvještaju Centara civilnih inicijativa pod nazivom Stanje nacije. Vladajući su izvještaj CCI-a okarakterisali kao drugačiju percepciju istih podataka kojima i sami raspolažu. Ispitujući 300 građana, zaključci su sljedeći. 55% njih smatra da ove godine živi lošije nego prethodne, 60% da žive nenormalno zbog iznimno niskih primanja. Zvanični podaci Zavoda za statistiku Bosne i Hercegovine iz 2016. kažu kako je potrošačka korpa 1510 maraka, nasuprot tome je prosječna plata od 844 ili prosječna penzija od 356 maraka. Građani Bosne i Hercegovine na rubu su siromaštva. Skoro svaki drugi radnik u federaciji, to je 45% radnika, imaju platu ispod 500 maraka. Dok se 73% radnika nalaze u zoni relativnog siromaštva s primanjima ispod 800 maraka, što je ispod prosječna plata. To nije život.
Premijer federacije Fadil Novalić poručuje, imamo iste podatke kao CCI, ali ih percipiramo drugačije. CCI je radio analizu na osnovu uzorka od 300 telefonskih poziva. Ti telefonski kontakti nisu, uvijek su tendenciozni, ali ja mogu da kažem da su u dvije godine po glavi stanovnika, bruto društveni proizvod u federaciji porastao sa 8.000 na 9.000 maraka. Reformska agenda kojoj je cilj bio pospješiti teške ekonomske uslove, da se samo vlasti pita, bila bi propao projekat, kažu u CCI. Naime, u 2017. gotovo niti jedna reforma nije provedena. Kreditni rejting Bosne i Hercegovine na najnižim je granama, tek iznad zemalja u konfliktu. Direktne strane investicije u 2016. nešto više od 500 miliona, poražavajuće poručuju. A vlasti kažu, najmanje smo zadužena zemlja u regiji, obećavaju bolje dane. Da se sav višak prihoda usmjerava prije svega u kapitalne rashode, jer kapitalne rashode će obezbijediti nova radna mjesta i rast svih ostalih prihoda. Federacija je nakon sa 35,25 spala na 28,8 odnosno bruto društveni proizvod. Europa dopušta 60% po mastrijskom kriteriju. Federacija spada izrastom malo zadužen zemlje. Nevladin sektor kaže. Kao što znate, u proteklih 15 dana obje vlade su se zadužile kod komercijalnih banaka. Federalna vlada za 20 miliona uz najavu dodatnih zaduženja od 80 miliona do kraja godine, a vlada Republike Srpske za 50 miliona i to kod komercijalne banke iz susjedne zemlje. I dok se vladajući hvale o više od 30.000 zaposlenih u protekle dvije godine, istovremeno iz CCI-a poručuju 68% mladih u Bosni i Hercegovini je nezaposleno, što je jedan od najlošijih podataka na planeti. Adisa Imamović, N1, Sarajevo. Gdje smo stali sa unapređenjem izbornog procesa u Bosni i Hercegovini, naziv je regionalne konferencije u organizaciji koalicije Pod lupom. Ovo je jedan od 13 javnih događaja koje je organizirala ova koalicija. Na konferenciji su prezentovani rezultati koalicije Pod lupom za prethodne lokalne izbore, glavni nalazi sa izbora 2016. godine, te je predstavljena prezentacija Kako se vara na izborima. Prisutni su imali priliku čuti koje su to preporuke za unapređenje izbornog procesa. Ključni problem izbora u Bosni i Hercegovini prema nama jeste potpuna politizacija tog procesa. Dakle, čitav taj proces je u rukama političkih subjekata. Preko 140.000 ljudi na izborni dan, direktno zaposleni od strane političkih partija, radi na izborima, što je ogromna glasačka mašinerija, ali još veći problem je što oni rade u interesu primarno političkih stranaka, a ne građana birača. Jedini zapravo nestranački objektivni dodir u tom izbornom procesu jesu posmatrači koalicije Pod lupom koji budu na biračkim mjestima na izborni dan. Kantonalni sud u Sarajevu odbio je žalbu Sberbanke o izvršenju zapljene dionica firmi Ambalažni servis d.o. Vogošće i Boreas d.o. Kreševo na osnovu mjenica izdate u Zagrebu, a koja se tiče uzimanja kredita od strane Agrokora u ovoj banci. Tako je ova odluka u suprotnosti sa odlukom Opštinskog suda u Kiseljaku, koji je početkom oktobra donio odluku da se izvrši zapljena dionica Sarajevskog Kiseljaka po istom osnovu. Zbog novonastale situacije, povjerenik Agrokora Ramljak večeras će doputovati u Sarajevo. U nastavku ćemo o tome, odnosno o ovoj temi, sa našim reporterom Slavišom Starčevićem. Slaviša, šta to još stoji u obrazloženju odluke Kantonalnog suda? Ova žalba u suštini je nastavak odluke Opštinskog suda u Sarajevu, gdje je Sberbanka pokrenula ovaj postupak nakon što je početkom jula odbila taj zahtjev Sberbanke. Sberbanka se žalila Kantonalnom sudu u Sarajevu. Ovdje treba napraviti razliku iz razloga što ove dvije pomenute kompanije nisu dioničarska društva, nego društva ograničene odgovornosti i u suštini tu bi trebalo da leži razlog odluke Kantonalnog suda u Sarajevu, odnosno način učešća ove dvije kompanije kada je u pitanju dizanje kredita kod Sberbanke od strane Agrokora iz Hrvatske. Evo šta još to je u obrazloženju Kantonalnog suda. Tražilac izvršenja Sberbanka DD Ljubljana protiv izvršenika Agrokor DD Zagreb 29.6.2017. podnio je ovom sudu prijedlog za izvršenje na osnovu vjerodostojne isprave mjenice radi naplate novčanog potraživanja na članskom udjelu u pravnom licu i to Konzum DO Sarajevo, Ambalažni servis BiH DO Sarajevo, Vogošća i Boreas DO Kreševo.
Sud je dana 16.10.2017. donio rješenje kojim je navedeni prijedlog odbačen kao nedozvoljen. Ono što sada može da uslijedi jeste da se Sberbanka žali višoj instanci kada je u pitanju ovaj slučaj, a to je Vrhovnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine, ali za sada nema najava da će to i učiniti. Slaviša, evo kako sam u samom uvodu već kazala, Ante Ramljak, povjerenik Hrvatske vlade za Agrokor, od večeras je ponovo u Sarajevu. Je li ova situacija jedna od tema razgovora sa zvaničnicima iz naše zemlje i s kim će se to zapravo Ramljak sastati? Ono što smo saznali bi trebalo biti, dakle, tema razgovora, dakle, i ovo oko ovrhe kada su u pitanju kompanije Agrokora koje su ovdje u Bosni i Hercegovini, bar je tako poručio ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović, ali prije samog Šarovića Ramljak bi trebao razgovarati i sa Fadilom Novalićem, premijerom Federacije Bosne i Hercegovine. U suštini, sam sastanak sutra u 9 sati počinje upravo u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Još uvijek nije poznato da li će razgovarati svi zajedno ili će ti sastanci biti odvojeno. Međutim, sam Šarović nije htio da otkriva šta će biti same teme razgovora, ali svakako je najavio da bi to trebao biti sarajevski kiseljak. Vjerovatno će se naći na stolu i pitanje mogućih preuzimanja dionica od strane nekih banaka, konkretno Sber banke, od sarajevskog kiseljaka, odnosno mogućnosti i od drugih kompanija. Obzirom da se radi o prvostepenoj presudi, još je rano za, rekao bih, neko definitivno komentarisanje ovog slučaja. Sam Ramljak je još u septembru rekao da vjerovatno neće dolaziti u Sarajevo, međutim ova novonastala situacija ga je natjerala da ipak dođe u glavni grad Bosne i Hercegovine, jer podsjetimo, u septembru je postignut dogovor oko upliva određenog iznosa sredstava, tačnije 30 miliona konvertibilnih maraka u Ledo i upravo u sarajevski kiseljak, kako bi se što hitnije riješili problemi dugovanja prema dobavljačima u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćemo da li je ova situacija nešto promijenila u tim najavama. Bio je uživo naš reporter Slaviša Starčević. A u Hrvatskoj pitanje broj 1 u medijima je i dalje gdje je Ivica Todorić. Kako doznaje N1, Todorić je boravio nekoliko puta u Beogradu pred raspisivanje potjernice. Advokati Ivice Todorića, Čedo Prodanović i Jadranka Sloković uložili su žalbu u sudu na odluku o istražnom pritvoru. No, prema pravnoj praksi, sud neće razmatrati žalbu dok Ivica Todorić ne bude u Remetincu. Sinoć je, podsjetimo, izdati evropski nalog za hapšenje Ivice Todorića, a policija je potvrdila da već traga za njim. Uživo smo u Zagrebu u narednim trenucima. Sa nama Katarina Brečić. Katarina, kakve su reperkusije moguće nakon izdavanja evropskog naloga za hapšenje? Prema neslužbenim informacijama N1 televizije, Ivica Todorić posljednji put u Beogradu je boravio prije 3 dana, i to, kako si i rekla, kako bi angažirao jedan poznati beogradski odvjetnički ured kako bi se priključio njegovom međunarodnom pravnom timu i pomogao mu u pravnoj bici koja mu slijedi. Je li on još uvijek u Beogradu? Informacije potvrde nema. Spekulira se da se možda nalazi i u Londonu. Za njim je sinoć raspisan europski uhidbeni nalog. To vrijedi za zemlje članice Europske unije. To ne znači da policije tih zemalja sada tragaju za njim po svojim zemljama, nego ukoliko bi naletjeli na njega, legitimirali ga, ustanovili da se radi o Ivici Todoriću, tada bi dobili tu informaciju da Hrvatska je za njim raspisala tjeralicu. To se odnosi samo na zemlje članice Europske unije. Ukoliko hrvatska policija želi da se Ivica Todorić traži u zemljama koje nisu članice, tada treba raspisati Interpolovu crvenu tjeralicu, no to se do ovoga trenutka nije dogodilo. Sam Ivica Todorić, koja tjednima komunicira na svom blogu, odnosno šalje jednostrane poruke javnosti, ne komentira te tjeralice. On tek poručuje da hrvatska vlada provodi kriminalne radnje, izvlači na desetke milijuna eura iz Agrokora. Inače, ovdje u Zagrebu i Hrvatskoj i dalje goruća tema što će biti sa saborskim istražnim povjerenstvom za Agrokor. U Hrvatskom parlamentu osnovano je to istražno povjerenstvo koje bi trebalo utvrditi što se sve događalo posljednjih 25 godina, kako su hrvatske vlade pomogle Ivici Todoriću da se njegovo carstvo Agrokora uspe do svih tih visina, potom i da padne na situaciju kakva je sada. No, vladajući HDZ poručuje da ne može istražno povjerenstvo više
neće djelovati, to zato što je krenuo sudski postupak. SDP oporbenih pita čega se boji HDZ, čega se boji premijer Andrej Plenković. Istražno povjerenstvo mora nastaviti djelovati. Iz Zagreba se javila naša reporterka Katarina Brečić. I dalje smo u Hrvatskoj, ali sada vrlo blizu granice sa BiH. U Slavonskom Brodu bi se nakon mnogo godina uskoro lakše moglo disati. Sve izglednije da će se provesti plan hrvatske vlade da se rafinerija u Brodu u našoj zemlji poveže na hrvatsku plinsku mrežu. Priču donosi Mirna Brekalo. Građani Slavonskog Broda, ovisno o tome kako vjetar puše, osjete smrad koji dolazi iz rafinerije u Bosanskom Brodu. Kad je južina, onda je strašno. Pa čak ja sam gore u Podvinju i stvarno čak se gore na brdu osjeti jako puno. Znaš. Osjeti se, ne baš svaki dan, ali onako u naletima osjeti se. Vjerujete li vi da ovaj novi plan vlade da će se ići na plinofikaciju, da će to onda riješiti problem? Ne vjerujem ja više nikom. No iako neki građani u rješenja ne vjeruju, čini se kako je ono ipak na pomolu. Vlada je nedavno objavila kako se kreće u plinofikaciju rafinerije, a predsjednica je izvijestila kako je dogovor zacementirala u nedavnom posjetu ruskom predsjedniku Putinu. Ruska federacija u potpunosti posvećena tome da se problem riješi i rafinerija u Brodu s bosanske strane će napraviti modernizaciju, odnosno prebacivanje na korištenje plina. Uskoro će biti potpisan protokol između resornih ministarstava u Hrvatskoj i u Republici Srpskoj. Iz udruga koje već godinama prosvjeduju zbog onečišćenja zraka poručuju kako je ovo tek prvi korak. Mi uskoro slavimo 9 godina kako radi rafinerija i kako se žalimo na ovaj problem. Tek kad krene realizacija ovog projekta, tek kad se stvarno nešto počne događati, onda ćemo mi biti sretni i zadovoljni jer se konačno krenulo. Mi znamo da taj posao moglo bi se napraviti u roku 6 mjeseci, možda i manje, ali kako poznajemo situaciju pa i kako smo došli do ovog rezultata, to će biti vjerojatno za godinu dana i bit ćemo zadovoljni ako za iduću zimu to će se realizirati. A dok se projekt ne realizira, građane Slavonskog Broda čeka još jedna teška zima. Mirna Brekalo, N1, Slavonski Brod. Da su Rusi saglasni sa planom Hrvatske, potvrdio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. No, predsjedavajući vijećem ministara Denis Zvizdić upozorio i susjede da se ne miješaju u suverenitet Bosne i Hercegovine, koja u cijeli dogovor između Rusa i Hrvata nije uključena. Ove slike trebale bi biti prošlost. Ako se rafinerija nafte u Brodu, kako je planirano do kraja 2018. godine, prebaci na drugi energent. Plin iz Hrvatske za rafineriju opcija je prihvatljiva i političkom vrhu Republike Srpske, ali i ruskim vlasnicima, kompaniji Zarubežnjeft. Dogovoreno je dok se ne izgradi plinovo da jedan samo do rafinerije, do potrebe rafinerije to se uradi, naprosto da bi se održala ekološka dozvola za rad rafinerije, to je isključivi razlog, a u momentu kada plinovod u Republike Srpskoj se postavi na trasi koju smo već planirali, naravno da će to preusmjeriti na to, to je i dogovor sa ruskom stranom. Da li je vlada Republike Srpske zvanično potpisala protokol o priključenju iz Hrvatske postojećim plinovodom, danas nema odgovora. No dogovori predsjednice Hrvatske sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom i ministrom vanjskih poslova Sergejem Lavrovim naljutili su predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Korištenje ranijeg produktovoda je u stvari pokušaj izbjegavanja formiranja, odnosno kreiranja međunarodnog ugovora, pa samim tim i konsultacija zvaničnih institucija, bosansko-hercegovačkih državnih institucija. Dakle, ja pozivam naše susjede da poštuju puni suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine. Iz Federacije BiH i BH Gas ranije su neprihvatljivim ocijenili gasovod niskog pritiska iz Hrvatske ka Bosni i Hercegovini, priželjkuju izgradnju transportnog gasovoda Brod Zenica. Njim bi bile povezane dvije susjedne zemlje, te omogućeno snabdjevanje i rafinerije Brod, ali i potrošača u oba entiteta. No Milorad Dodik je isključiv, ne kraku ka Zenici. Nikakav dalje proširenje toga od Broda prema, kako to očekuje, prema Doboju neće se desiti, nema zato saglasnosti. Hvala. Za političare prvorazredno političko pitanje, za stanovnike dva Broda s dvije strane Save u dvije susjedne države, rafinerija je isključivo životno pitanje, za jedne zbog zraka koji udišu. Zagađuje okoliš. Za druge zbog hljeba kojeg zarađuju. Pa, rafinerija je dosta značajna za Brod, ali da ona zagađuje, valjda bi neko zatvorio. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka.
Veliku buru na društvenim mrežama izazvala je inicijativa koju je gradski vijećnik Miro Lazović uputio Gradskom vijeću grada Sarajeva u vezi sa pločom koja je postavljena na Sarajevskoj vijećnici. Lazović je ranije kazao da je vrijeme da se na neki način natpis promijeni, te je naveo da bi politički najracionalnije bilo da na ploči piše ne srpski zločinci, nego pripadnici Vojske Republike Srpske. Upravo bi se o ovoj inicijativi trebalo raspravljati sutra na sjednici gradskog vijeća. Na ovom su mjestu srpski zločinci u noći 25. 26. 8. 92. zapalili Nacionalnu i univerzitetsku biblioteku Bosne i Hercegovine. U plamenu je nestalo više od 2 miliona knjiga, časopisa, dokumenata. Ne zaboravite, pamtite i opominjite. Ove riječi ispisane su na spomen ploči koja se nalazi na ulazu u Sarajevsku vijećnicu. Sa druge strane ulaza nalazi se istovjetna ploča na kojoj je tekst na engleskom jeziku. No tekst ploče treba promijeniti, smatra vijećnik u Gradskom vijeću grada Sarajevo Miro Lazović. Na način da odgovara historijskim činjenicama, a one govore da su vijećnici 92. godine zapalili pripadnici vojske, takozvane u to vrijeme takozvane Republike Srpske i možda agresorske vojske iz Srbije. U tom kontekstu inicijativa bi išla ka tome da se, ukoliko se ona usvoji, uputi relevantnim institucijama koje će u jednoj redovnoj proceduri izmijeniti taj tekst. No za izmjenu teksta čini se nisu pojedini građani. Društvene mreže mjeste su gdje su izrazili svoj stav. Putin, Erdoğan, Vučić, Izetbegović, Miro Lazović i hop, skinuta ploča sa Sarajevske vijećnice. Živi bili pa vidjeli. Ukoliko se promijeni ploča na vijećnici, srpski agresori su znači prešli Skenderiju u 5. mjesecu 92. Samo ih mi nismo vidjeli. Što će smetati Srbiji tabla? Na tabli piše srpski zločinci, a ne srpski narodi, a zločinci i onako nisu narodi, samo što pripadaju toj skupini naroda. Razumnom i normalnom sve je jasno. No ono što nije jasno ni poznato, tko je napisao tekst ploče. A tko je zapravo autor teksta na ploči, nisu znali reći ni upravi gradske vijećnice. Kako kažu, odluka je na Gradskom vijeću grada Sarajeva, hoće li se on mijenjati ili ne. A Gradsko vijeće odlučuje sutra. Moje stav da postoji opravdan razlog da se to preispita tekst i da se od ljudi koji su relevantni, koji mogu dati kvalitetnu informaciju, donese stav da li treba promijeniti tekst napisa i na koji način ga napraviti. Ovo je bio jedan od načina, odnosno prekrivanje ploče kada su nju trebali kročiti pojedini dužnosnici Srbije. Prisjetimo se i da sadašnji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić upravo zbog onoga što piše na ulazu u vijećnicu u nju nije htio kročiti 2014. godine i prisustvovati godišnjici obilježavanja Prvog svjetskog rata. Da sam bio pozvan, moguće je da ne bih otišao zbog table na kojoj se govori o srpskoj agresiji, te ne bih mogao stajati tamo i ponižavati svoj narod. Ne mogu da stojim pored table gdje se govori o srpskom fašističkom agresoru. Da bi se upravo izbjegla ovakve situacije, neophodna je izmjena teksta ploče, zaključuje Miro Lazović. Smatramo da je došlo vrijeme da se stvaraju odnosi u regionu na jedan prihvatljiv način koji će sva sporna pitanja, da tako kažem, ostavljati za sebe, a da ćemo tragati za onim rješenjima koje nas mogu približavati, a ne udaljavati jedne od drugih. Zvonko Komšić, N1, Sarajevo. Fondacija Telemach donirala je ultrazvučni aparat sa 3 sonde odjelu onkologije i radiologije kantonalne bolnice u Zenici. Ovaj uređaj će pacijentima sa područja Zeničko-Dobojskog kantona u budućnosti omogućiti kvalitetnije liječenje, ali i preventivnu zaštitu stanovništva u vidu ranog otkrivanja zloćudnih bolesti. Zumreta Tufekđić je bivša pacijentica onkološkog odjeljenja kantonalne bolnice u Zenici. Sada na ovo odjeljenje dolazi na kontrole, a danas je tu kako bi prisustvovala uručenju novog ultrazvučnog aparata ovom odjeljenju. Karcinom je, kaže, doživjela kao stanje, a ne bolest, i na taj način ga je uspjela pobijediti. Tretirana sam i sa radioterapijom i sa kemoterapijom i hirurški sam odstranjen taj dio koji nije taj karcinom koji je postojao. Znači, bilo je uspona i padova, ali uz pomoć ovih stvarno divnih ljudi imala sam maksimalnu podršku. Ovaj aparat je već trebao još od prije. Znači, ovaj aparat će baš dobro doći pacijentima, pogotovo ležećim pacijentima. Novi uređaj znači će veliko poboljšanje usluge u vidu brze dijagnostike u krevetu pacijenta, kažu ljekari onkološkog odjeljenja. Mi ćemo zapravo samim uzev aparatom omogućiti našim pacijentima, posebno ležećim pacijentima, da u što kraće vrijeme na neki način u kontinuitetu kontroliramo i revaluiramo efekat
naše kemoterapije, jer priznaćete, to je veoma agresivna terapija i treba vam odluka za svaki sljedeći ciklus. Ako uzeva aparatom dokažemo da imamo odgovora, to je znači evo na neki način razlog zašto je ovaj aparat nama dobro došao. Trenutno smo u mjesecu prevencije malignih bolesti, raka dojke i evo igrom slučaja i ova donacija nekako simbolično prikazuje naš doprinos i nadamo se podizanju svijesti o važnosti kontrola, praćenja, pravovremenih pregleda i nadamo se da će ovaj ultrazvučni uređaj pomoći pacijentima Zeničko-Dobojskog kantona. Vrijednost doniranog uređaja je 35.000 konvertibilnih maraka, a prema riječima ljekara sa odjela onkologije, on će u mnogome unaprijediti preventivnu zaštitu stanovništva u vidu ranog otkrivanja zloćudnih oboljenja, što je veoma bitno za uspješno liječenje. Vladimir Čolaković, N1, Zenica. U nastavku dnevnika donosimo vijesti iz svijeta, nakon toga pogledajte i ovo. Ko će voditi obnovu partizanskog groblja u Mostaru? U Berlinu je održana konstituirajuća sjednica njemačkog parlamenta nakon izbora koji su održani prije mjesec dana. Kako se i najavljivalo, novi predsjednik Bundestaga postao je dosadašnji njemački ministar financija Wolfgang Schäuble. Istaknuti je član Kršćansko-demokratske unije Angele Merkel. Očekuje se da će novu vladajuću koaliciju Merkel sastaviti sa liberalima i zelenima, koja se zbog crvene, žute i zelene boje tih stranaka popularno naziva Jamajka koalicija. Socijaldemokrati prelaze u opoziciju, a prvi put u Bundestagu i to kao treća stranka po snazi je i krajnje desna alternativa za Njemačku. Mandatar za sastav nove austrijske vlade i vođa konzervativne narodne stranke Sebastian Kurz pozvao je krajnje desnu slobodarsku stranku na pregovore o formiranju koalicije. Istakao je kako te dvije stranke imaju slična stajališta prema kontroli imigracija te smanjenju poreza. Kurz je ipak naglasio kako njegova vlada može biti jedino proevropska, iako slobodari imaju euroskeptičnu politiku. Na prošlosedmičnim izborima Kurzovi narodnjaci osvojili su relativnu većinu, no jedine dvije opcije da uspiju sastaviti vladu su koalicije ili sa slobodarskom ili sa socijaldemokratskom strankom. Upravo je Kurz raskinuo koaliciju sa socijaldemokratima dugu više od desetljeća i tako izazvao prijevremene izbore. Umjesto da obnove i zaštite partizansko spomen groblje, arhitektonski biser Bogdana Bogdanovića, gradske vlasti u Mostaru godinama prešutno dozvoljavaju njegovu kontinuiranu devastaciju. Međutim, posljednjih dana vodi se bitka oko toga ko će voditi obnovu ovog spomenika. Projekat obrade, sanacije i revitalizacije partizanskog groblja godinama je na čekanju zbog nedostatka sredstava za njegovu realizaciju. Međutim, formiran je odbor za obnovu i revitalizaciju ovog groblja sa željom da mu se vrati nekadašnji sjaj. A nakon što je Sergej Šotrić izabran za predsjednika odbora, stigla je reakcija gradonačelnika Mostara, koji tvrdi da je Šotrić nezakonito izabran, te da se spomen groblje nalazi na lokaciji koja je nacionalizirana i izuzeta od biskupskog ordinarijata. Nisam pronašao ni jedan ozbiljan argument za tako nešto, osim što sam prepoznao rukopis stranke čiji je Ljubo predsjednik županijskog odbora HDZ-a. Odlukom gradonačelnika Mostara iz 2003. godine uspostavljen je odbor za podršku obnovi kompleksa partizanskog spomen groblja, na čijem čelu je bio Radmilo Braca Andrić. Nakon njegove smrti odbor je sam izabrao članove, a u gradskoj upravi tvrde da se prethodno trebalo zatražiti odobrenje gradonačelnika. Normalno da je gradonačelnik odmah reagirao jer je smatrao da nije u skladu sa procedurom, odnosno sa onim što stoji, a to sam već jednom rekla, da je odbor imenovao gradonačelnika. Znači, takav zahtjev od agencije trebao doći da se grad Mostar oglasi što se tiče prijedloga za nominaciju članova. Grad Mostar će tako preuzeti inicijativu i predložiti članove za koje oni smatraju da trebaju biti u odboru za obnovu kompleksa. A u isto vrijeme Udruženje boraca i antifašista Narodno-oslobodilačkog rata formiralo je svoj odbor. Međutim, paralelna privatna udruženje, navodi Komadina, ne mogu obnavljati partizansko groblje. Ima puno zapravo stvari koje se izdogađale i koje su tako osmišljene da zapravo vode da slučajno ne bi došlo do obnove partizanskog spomenika. Godinama se ništa ne dešava.
Implementator projekta obnove Partizanskog groblja je Agencija Stari grad. Nadzor vrši Komisije za nacionalne spomenike Bosne i Hercegovine, a financira Vlada Federacije. Obnova ovog kompleksa privela bi se kraju, uvjereni su građani Mostara, samo kada bi se ideologije ostavile po strani. Jedan dio ljudi koji danas upravlja Mostarom ne prihvata rezultate Drugog svjetskog rata. Sve ostalo su potpuno nebitne nijanse. Ja mislim da u tom smislu treba spustiti loptice, dignuti se iznad te jedne ideološke razine. To je spomenik evropskog nivoa. Mi, nažalost, ne dajemo da živi. Partizansko spomen groblje u Mostaru jedna je od najpoznatijih građevina na ovim prostorima. Umjesto da bude atrakcija koja bi u grad privukla veliki broj posjetilaca, danas služi kao prostor za vandalska divljanja i ideološka prepucavanja o vlastitoj prošlosti. Brojne inicijative, apeli, odbori za obnovu nikad nisu polučili uspjeh. Na groblju se i danas uništavaju nadgrobne ploče i ispisuju fašistički simboli. Dženana Kaminić, N1, Mostar. O sportu ćemo u nastavku. Disciplinska komisija Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine izrekla je visoku novčanu kaznu aktuelnom prvaku Zrinskom zbog propusta u domaćim susretima protiv Borca i Sarajeva. Zbog nadlitanja drona iznad stadiona pod Bijelim Brijegom na derbiju 12. kola Premier lige Bosne i Hercegovine protiv Sarajeva, Mostarci su kažnjeni sa 7.000 maraka, dok je zbog propusta u organizaciji utakmice i upotrebe pirotehničkih sredstava u prethodnom kolu protiv Borca, Zrinski kažnjen sa 4.000 maraka. Disciplinska komisija izrekla je danas kazne i za Sarajevo, Slobodu i Vitez, a o kojim kaznama je riječ informišite se na našem web sajtu n1info.com. Nakon neuspješnih kvalifikacija za evropsko prvenstvo u rukometu, naši reprezentativci imaju velika očekivanja od predstojećih kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Kvalifikacije počinju sutrašnjom utakmicom protiv Estonije u Skenderiji. Selektor reprezentacije Bilalo Šuman smatra da igrači u kvalifikacije ne ulaze pod pritiskom te očekuju veliku podršku naših navijača i nadaju se da će BiH po drugi put zaigrati na svjetskom prvenstvu. Što se tiče naših igrača, evo vidite na okupu je jedan veliki broj igrača, to je jedan širi spisak od 28. Sutra će sastav još nije poznat, sutra će 16 igrača da izađe na teren, u Estoniju će da putuje 18 igrača, tako da ćemo vidimo taj igrački kadar kako će da izgleda. Mogu samo da obećam, mogu u ime stručnog štaba i naravno u ime igrača, mislim da su spremni. I sutra u našoj zemlji je oblačno, vrijeme sa kišom. Detalje u prognozi vremena donosi Ivana Carević. Dragi gledatelji, pratite pregled vremena N1 televizije. I danas vjetrovito, pretežno pa i potpuno oblačno, a na istoku veći dio dana i uz kišu. Od sutra ipak uz više sunčanih razdoblja. Kako sa zapada kontinenta jača utjecaj anticiklone, a jugoistočno se nalazi ciklona, zbog velike razlike u tlakovima nad našim je krajevima pojačano strujanje zraka. Ali od sutra ono će postupno slabiti. Po visini i dalje kruži vlažan i nestabilan zrak, stoga prema večeri tijekom iduće noći u Bosni oblačno uz povremenu slabu kišu u centralnim i istočnim krajevima. U Hercegovini malo, oblačno i uglavnom suho. Prema jutru smanjivanje na oblake posvuda. U prvom dijelu dana u istočnim krajevima uz više oblaka još malo kiše koja će ubrzo prestajati. Prema kraju dana i uz kraća sunčana razdoblja. Sutra manje vjetrovito, u Bosni slab do umjeren sjeverozapadnjak, u Hercegovini najprije umjereno do jaka bura, zatim u slabljenju. Najniže temperature iduće noći malo niže nego noćas. U većini krajeva većinom između 2 i 6, a na jugu od 7 do 11. Najviše dnevne temperature malo više nego danas, diljem Bosne između 8 i 14, na hercegovačkom području od 16 do 20. U četvrtak nakon svježeg pa i prohladnog jutra te mjestimične magle, danju posvuda većinom pretežno sunčano. Vjetar će slabjeti, a dnevne temperature će posvuda porasti. U petak ujutro ponovno mjestimice magla, a zatim u prijepodnevnim satima posvuda pretežno sunčano. Poslije podne sa sjeverozapada više oblaka, a u noći na subotu i slaba kiša u većem dijelu Bosne. U subotu tako promjenjivije uz povremenu slabu oborinu te sjeverac i svježije. Toliko vremena. Aktualnosti potražite na web sajtu n1info.com. U dnevniku toliko. Hvala za ukazano povjerenje i do dnevnika u 22 sata. Lijep pozdrav.